Od međunarodnog priznanja Hrvatske prošle su već 24 godine, a naša se zemlja još uvijek nije u potpunosti oslobodila komunističkog nasljeđa i jugoslavenskih ideoloških okova. Smatram da jedno demokratsko društvo ne može izrasti na takvim uspomenama, tako bolnim uspomenama. Dakle, radeći nekakve mini pokuse od toga, od 8 ljudi koji vam sjede za večerom na stolu, kada ih pitate koliko je njihovih djedova, baka ili tako dalje, je li bilo proganjano, redovito od njih 8, njih 5 će reći da su im bake, djedovi i tako dalje, kompletna familija bili žrtve tog represivnog komunističkog sustava. Dakle, ovo nije samo politički problem, njega ne smijemo tako ni gledati. Ovaj problem je za hrvatsko društvo puno širi. Svoj zahtjev pravaši temelje na uvažavanju rezolucije Europskog parlamenta iz 2009. i deklaracije Hrvatskog državnog sabora iz 2006. godine o osudi zločina počinjenih tijekom totalitarno komunističkog sustava u Hrvatskoj. Bivša lijeva vlast uporno je ignorirala spomenutu rezoluciju i time kršila preporuku Europskog parlamenta, kojom bi se svaka zemlja na svoj način, sukladno vlastitoj povijesti i tradiciji, trebala prilagoditi obilježavanju 23. kolovoza. Kada moji mladi kolege, povjesničari i znanstvenici kažu da se treba maknuti od prošlosti i okrenuti se ka budućnosti, to je nemoguće sve do trenutka dok se ne sagleda prošlost u svojoj istini.